Dobro je da se danas na Međunarodni dan osoba s invaliditetom razgovara i o prijedlogu izmjene Zakona o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju osoba s invaliditetom koji je donesen pred godinu dana. Istina, više bi voljeli da i ove izmjene koje su unesene i koje će se unesti u ovaj zakon su već tada bile obuhvaćene, jer onaj stav koji imaju Hrvatski laburisti, a to je pitanje da bi trebalo biti što manje izmjena zakona nego osnovni tekst zakona da sadrži što je moguće više činjenica i argumenata vezano za primjenu zakona u njezinoj kvaliteti i pravnoj sigurnosti, jer puna primjena ovog zakona tek kreće sa 1.1. iduće godine. Ono što je naznačeno u samom zakonu i što nije sporno da ove izmjene kada je u pitanju kvotno zapošljavanje će poboljšati situaciju i omogućiti da se lakše dođe do radnog mjesta osoba sa invaliditetom, ali moramo i sa druge strane skrenuti si pažnju na ono što je vrlo bitno da bi se uopće u kvalitetnom dijelu mogle i zapošljavati osobe sa invaliditetom, jer u zemlji u kojoj stalno pada broj zaposlenih, onda jasno da u toj situaciji i osobe sa invaliditetom teže će dolaziti do radnog mjesta i teže će se zapošljavati. U ovoj brojci od 313.000 nezaposlenih je i brojka od 6.800 osoba sa invaliditetom kojima itekako bi bilo dobro što je moguće prije doći do radnog mjesta, iako u praksi se dešava da, a svjedok sam toga pred nekoliko tjedana gdje sam razgovarao sa jednom mlađom osobom koja je završila pravo sa invaliditetom, koja na bezbroj mjesta podnosi molbu da bi došla do zaposlenja, ali eto, iako bi trebala imati prioritet, vrlo je teško ostvariti to pravo da se zaposli. Jasno, ovaj zakon će ići u prilog tome da će se na neki način motivirati poslodavci da zapošljavaju osobe sa invaliditetom, ali bojim se u konačnosti da će ipak ono što su i prethodnici govorili, neki poslodavci rađe posegnuti sa onim mehanizmom da plate određene financijske obaveze koje će i proisteći iz ovog zakona od onoga da će zapošljavati osobe sa invaliditetom. No dobro, i taj dio financijskih sredstava, ako se ono kvalitetno upotrebi, ono će koristiti kroz zaštitne radionice, kroz pojedine tvrtke koje mogu se kvalitetnije osposobiti i zapošljavati invalide. Ali i u tom dijelu moram reći, za primjer, Suvenir Sirač, koja je tvrtka koja pretežno zapošljava osobe sa invaliditetom, jedva preživljava i traže se određeni modusi da bi uopće ona mogla opstati na tržištu i povezivanje sa pojedinim gospodarstvenicima na način da preuzimaju onaj dio što su oni klasificirali za preradu kroz drvene proizvode, da u tom dijelu se i povežu sa tvrtkama koje imaju tu djelatnost i da neki način opstanu na tržištu, što znači da bi i takve tvrtke trebalo im omogućiti ne da one budu u nekom dijelu tržišne utakmice, nego da imaju značajnu privilegiju u društvu i da opstanu i praktično da zapošljavaju te osobe što je moguće više, ako to već neće raditi poslodavci kroz ovaj dio zakonskih obveza. Kada je u pitanju su invalidi, jasno da onda treba u tom dijelu i progovoriti o dijelu pristupačnosti osoba sa invaliditetom pojedinim ustanovama.
i tu moram isto iskazati svoje nezadovoljstvo jer u razgovoru sa tim osobama i došao sam do saznanja, ja osobno puno puta sam prolazio tim prostorom, ali mi osobe koje nemamo pojedinih poteškoća ni ne vidimo te barijere sa kojima se susreću ove osobe, pa na primjer u županijskom i općinskom sudu u Bjelovaru nema pristupa invalidima, oni ne mogu doći u gruntovnicu, oni ne mogu doći na neki način do samog suda, a što jasno uz određene male investicije bi se taj pristup itekako mogao tim osobama omogućiti. I mislim da to treba biti briga svih nas da im se olakša život, a posebno u ovom dijelu da dođu do radnog mjesta i da rade, jer slažem se sa onim što je ministar rekao, to su ljudi koji su vrlo vredni, koji su odani poslu i oni maksimalno se trude da i opravdaju svoj dio kada i negdje rade, pa i u onim podacima kada govorimo da manje koriste i izbivanje sa posla, bolovanja i sve one druge stvari koje koriste pojedini drugi radnici. Tu moram naglasiti i jedno drugo pitanje, a to je mi jasno kad govorimo o osobama sa invaliditetom, onda imamo raznih vrsta dolaska počev od onih urođenih određenih problema i nedostataka do onoga kada se i nastrada i postane se osoba sa smanjenim mogućnostima, a to je pitanje i sama zaštita na radnom mjestu, što kod nas u našim tvrtkama itekako treba posvetiti tome pažnju, jer dio podataka koji nam i govore, a to je da negdje oko 230 tisuća ljudi ima koji su u invalidskoj mirovini, što je znatno veliki broj na osnovu kretanja u nekim drugim zemljama. I jasno da trebamo omogućiti, a kroz ovaj zakon će se možda i omogućiti da te osobe ostvare normalnu mirovinu, a ne da budu pod nekakvim drugačijim statusom, jer kada ni ne mogu doći do radnog mjesta, onda im drugo ni ne preostaje nego da koriste i druge mogućnosti. S time da moramo ovdje i naglasiti, kada se gleda Europska unija, onda pitanje zapošljavanja osoba sa invaliditetom, Hrvatska je negdje na samom dnu, ispod nas je samo Rumunjska i Bugarska, a dok bi nam na neki način trebale biti uzor Švedska, Danska, pa i Austrija kada je u pitanju zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Jasno, Hrvatski laburisti će podržati ovaj zakon jer je on u kontekstu što je moguće boljeg zapošljavanja, ali i moramo naglasiti da u Hrvatskoj je negdje oko 520 tisuća osoba sa invaliditetom, što je negdje oko 12% ukupnog stanovništva, a na Međunarodni dan osoba sa invaliditetom mislim da bi trebali sa ovog mjesta poslati i jedan apel, a tiče se 100%-nih invalida Domovinskog rata koji mjesec i pol dana prosvjeduju, apelirati odavde da se vrate svojim obiteljima, da svoje već i onako narušeno zdravlje sačuvaju i da odu u svoje tople domove, a sve svoje probleme koje imaju da ih rješavaju kroz legalne institucije ove države, za šta su se i borili, za šta su i dali dio svojih tijela i utkali u temelje ove domovine, a to je pitanje prvenstveno kad govorimo kroz Ministarstvo branitelja, Ministarstvo zdravlja, Ministarstvo rada i mirovinskog sustava i jasno Ministarstvo socijalne politike. To su institucije, jasno da i mogu sa svojim prijedlozima da dođu direktno ovdje u Sabor ako je pitanje popravljanja određenih zakonskih rješenja, jer moramo reći i u tom dijelu da ako treba smanjivati određena prava, onda treba smanjivati svima, ali oni bi trebali biti negdje zadnji na toj listi
ako se govori o smanjivanju pojedinih prava i zato moj apel ide unutar toga da i ta agonija njihova od mjesec i pol dana se prekine i da se vrate svojim obiteljima, a vjerujem da i kada je u pitanju ostali dio rješavanje pitanja osoba sa invaliditetom, da ovaj zakon će biti samo jedan dobar put, ali prvo moramo puno preduvjeta napraviti, a to je pitanje gospodarskog oporavka za što će nam trebati puno više, a to je mogućnost većeg zapošljavanja i kroz veće zapošljavanje jasno da će se onda i omogućiti i bolje i kvalitetnije zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Hvala lijepo. Stjepan Milinković, replika. Zahvaljujem gospođo potpredsjednice. Pa suglasan sam s vama kolega Tušak da bi bilo puno bolje da su ove izmjene bile odmah ugrađene u zakon. Iz više razloga naravno, a jedan je svakako da bi se čim prije se krene, prije je moguće i postići određene rezultate. Dakle, osobe s invaliditetom osim oštećenja, one koje imaju određene i mogućnosti, potencijale, aktivirali bi se ti potencijali, ali znamo da to ne ide tako brzo. Da je tu potrebno određeno vrijeme pripreme i svaki gubitak vremena sigurno otežava da bi se osposobio za jedan takav posao. Dakle, to je jedan dio koji je vrlo, vrlo važan. Druga stvar koja je bitna je potrebno je pokušati pomoći u egzistencijalnom smislu, jer znamo kako je uslijed ovih povišenja cijena, struje, plina, sigurno da su egzistencijalni uvjeti su im jako pogoršani i u tom dijelu bi se sigurno pomoglo. Ali ono ključno što je bitno, što ste naglasili i što naglašava pravobraniteljica za osobe s invaliditetom, da je potrebna stalna skrb, senzibilizacija, ona je vrlo jasno i na zadnjem izvješću podvukla da je potrebno biti senzibiliziran za potrebe osoba s invaliditetom, da oni ne dolaze svako malo, evo i prosvjedovati ovdje. Kad sam ja upozoravao na djecu s teškoćama u razvoju i na druge probleme, na ortopedska pomagala iznad svega, e onda je to bilo čudno. I što se događa, evo sad dolazimo u pitanje i u ovim ruralnim područjima i gerontodomaćica. I tko se mora, koji tamo ljudima, koji su u tim sredinama, tko se mora onda iskazati, mora se jedinica lokalne samouprave, a vidimo koliko se režu sredstva. Dakle, to su stvari koje je potrebno naglasiti i u svakom vremenu i trenutku biti senzibiliziran za potrebe osoba s invaliditetom. Hvala lijepo. Odgovor na repliku, Zlatko Tušak. Hvala. Kolega Milinković, ja se potpuno sa vama slažem. Društvo mora u svim segmentima pomoći, truditi se i omogućiti da bi svoje probleme invalidi, osobe sa invaliditetom što je moguće lakše prebrodili, da bi bili u ovoj funkciji oni koji mogu da rade, jer oni su najsretniji ako mogu dati svoj doprinos, a jasno da ako i rade onda nisu na teretu ovog društva. A jasno svima onima koji ne mogu, društvo se itekako treba u svim segmentima, počev od svih institucija, ministarstva, gradova, općina i županija i svih ovih institucija potruditi da njima olakša što je moguće više život, da ih učini na neki način sretniji i sve svoje nedostatke i probleme koje imaju da ih lakše rješavaju u društvu. Jasno, za to treba društvo da bude i bogatije, da ima više financijskih mogućnosti, ali mi njih nikad ne smijemo metnuti na kraj, oni moraju biti prvi koji se u nekakvom društvu pa i sa svim mogućim problemima s kojima se susrećemo da se uzmu kao prioritet u rješavanju svih problema. Hvala. Josip Đakić, replika. Hvala lijepo gospođo potpredsjednice. Pa kolega Tušek, hvala je vrijedno je vaš apel da se invalidi vrate svojim kućama i obiteljima i on sigurno je dobro došao u ovim trenucima kada je već predugo vremena prošlo od prosvjeda koje je započeo. Pokušaj određenih koraka su učinjeni, no politička volja je ta koja će odlučiti da li će ili neće. Predlažemo da i naredni
odbor koji će se održati u petak u 10 sati donese konkretna rješenja koja će biti u okvirima izmjena i dopuna Zakona o pravima branitelja, odgodu mirovinskog zakona i zajedničkim ustavnom kategorijom prava hrvatskih ratnih vojnih invalida i branitelja, kako bi završili sa ovim dugotrajnim prosvjedom hrvatskih branitelja, najtežih invalida 100% kao i ostalih invalida i branitelja koji zbog svog nezadovoljstva traže jasno što im i pripada. Pripada im da ta kategorija bude ustavno zaštićena i da nema više politizacije niti političkih manira prepucavanja niti bilo kakovih sumnji u njihove istinske zasluge koje imaju. Zlatko Tušak, odgovor na repliku. Hvala. Pa ja sam prvenstveno htio upozoriti na situaciju upravo zbog toga jer dolaze velike hladnoće, dolaze loši vremenski uvjeti, a jasno da su te osobe vrlo krhke kada je u pitanju zdravstveno pitanje i ne daj Bože da dođe do nekakve veće tragedije, ali u konačnosti svi problemi s kojima se susreće, one se moraju u konačnosti rješavati kroz institucije ove države i zato je moj apel bio da odu ipak u svoje toplije domove, a sve probleme sa kojima se susreću da se one kroz institucije rješavaju i institucije ne smiju ostati imune na određene probleme i maksimalno poslužiti se sa određenim argumentima da se ti problemi riješe. Zato moj apel je unutar toga zbog njih samih i zaštite njih i njihovih obitelji. Hvala.